Najljepši dan prošlog tjedna u Zagrebu bila je subota. Pjesma je veselje na sve strane, nikad u gradu nije bilo toliko dobre zabave. Mogli ste otići na gay pride i druškat se pod duginim bojama ili pak otići na katolički pride i pjevati o Isusu i Mariji. Navodno je bilo dosta onih koji su bili na obje manifestacije, pa evo kako je njima bilo. Duše sve ti